Pitate se gdje smo danas? Javljamo vam se iz sunčanog Poreča sa prekrasne plaže Materade. Uređena gradska plaža u uvali Sveti Martin nalazi se u sjevernoj zoni Poreča i do plaže se može doći biciklom ili pješke, a nedaleko je parkiralište za automobile. Opremljena je tuševima i svlačionicama te rampom za osobe s invaliditetom. Plaža je šljunčana i popločena te je idealna za obitelji sa djecom. Ima uređen pristup za ulazak u more i sunčalište te nudi pregršt aktivnosti kao što su pedaline, pješčanici, igralište za djecu te odbojka na pijesku. Ova plaža nositelj je i plave zastave, međunarodnog priznanja za čisto more i morsku obalu. Na svega nekoliko minuta lagane šetnje s plaže u mirnome kvartu nalazi se kuća za prodaju. Ova kuća od 160 kvadratnih metara raspolaže sa 3 apartmana te je idealna za iznajmljivanje. Sama kuća se sastoji od prizemlja, prvog kata i tavana. Slobodna je i odmah spremna za useljenje ili iznajmljivanje. Kuća je izgrađena u 80. godinama 20. stoljeća te uz dotjerivanje može pokazati svoj puni sjaj. Osim toga što je blizu plaže, kuća se nalazi vrlo blizu centra, pa kada smo već ovdje, idemo malo pogledati što sve Poreč nudi. Poreč je istarski grad koji na jedinstven način spaja bogato kulturno-povijesno nasljeđe i najmodernije pogodnosti jedne vrhunske turističke destinacije. Šetajući gradom možete uočiti brojne znamenitosti od kojih su najpoznatije Eufrazijeva bazilika, petorokuta kula, gotičke i barokne palače, romanička kuća i još mnogo toga. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro!